where the fields are growing, the grass. Okay. All All the these were tents. Here it was our tents, the big tents of MSF. And here, all this field, and when you see the big grass, all these were tents. Sa zatvaranjem koridora 2016. godine bilo je izvjesno da će nešto što je bila migracijska ruta dobiti svoja druga lica. Jedno od tih lica je da je ta migracijska ruta obilježena i različitim oblicima stradanja, pa onda i smrtnim stradanjem. Etnografija migracije obično mislimo na etnografska istraživanja. Terenska prije svega, ali ne samo terenska, dakle uključuju i arhivska istraživanja i istraživanja medija. Etnografija, recimo krajem 20. stoljeća, postaje jedna od istraživačkih perspektiva ili metoda, ovisno kako se doživljava, u različitim poljima, pa onda i u području migracije, pa onda zato danas govorimo i o etnografiji čitanja i etnografiji hrane i tako dalje. Od 2016. godine do danas svjedočimo s jedne strane stalnom rastu broja smrti, širenju područja na kojima se te smrti dešavaju. Karta nam pokazuje i kako pojedine granice postaju doslovno smrtonosne, dakle granice između Srbije i Republike Srpske ili konkretno i Bosne i Hercegovine postaje jedan epicentar na kojem se dešavaju brojne smrti. Isto tako granice između Bosne i Hercegovine i Hrvatske i onda ovo područje veza sa Slovenijom postaje od 2018. godine kad se kretanje ljudi u pokretu usmjerava i na tu stranu, postaje usporedivo sa nekim drugim granicama ili teritorijima kojima su česti prelasci. Često se govori za Sredozemlje da se radi o morskoj grobnici. Ovdje bismo mogli reći da se radi o nekoj vrsti riječne klopke. Madina Husini je bila šestogodišnja djevojčica iz Afganistana koja je u studenom 2017. zajedno sa majkom i braćama i sestrom došla na teritorij Republike Hrvatske tražiti azil. Bez obzira na njihove zahtjeve za azilom i zamolbe Madinine majke da ostanu u Hrvatskoj, oni su nezakonito protjerani u kasnoj večeri i dakle njima je naloženo da prate put tračnica od Hrvatske prema Srbiji. Kako je bio mrak, nažalost vlak je naletio i usmrtio malenu Madinu. Malena Madina je dakle izgubila svoj život. Sad je mogla već biti 10-godišnja djevojčica koja bi išla u školu, družila se sa svojim vršnjacima. Međutim, njoj je Hrvatska onemogućila pravo na život i pravo na zaštitu koju je tada zajedno sa svojom obitelji tražila. Smrt Madine Husini, koja je vrlo prisutna u medijima i poznata, što je iznimka u odnosu na neke druge smrti. Njezina smrt i redovito komemorira od 2018. godine kad je prva obljetnica njezinog stradanja obilježena, tako da je na trgu Republike Hrvatske postavljena alternativna ploča kojim je taj trg imenovan Trgom Madine Husini. Sljedećih godina su slijedile akcije koje su se na neki način nastavljale na tu akciju, ali sa inicijativom Zagreb grad utočište ta akcija je na neki način postavljena u okvir i zahtjeva inicijative Zagreb grad utočište u odnosu na nove gradske vlasti. Taj zahtjev je konkretno glasio da se u Zagrebu neki trg, javni prostor, ulica imenuje imenom Madine Husini. Formalna procedura koja stoji iza toga je da se zahtjev za imenovanjem priloži odboru koji odlučuje onda hoće li ime koje se predlaže uvrstiti u fond ili ne. Da bi se formalno to napravilo, potrebno je priložiti i životopis. To je na neki način potaknulo nas u inicijativi Zagreb grad utočište
da možda taj životopis ne bude tek puka formalnost, nego da bude nešto, možda i neka prilika da se napravi životopis Madine Husini. Čini mi se i čini nam se, rekla bih, mislim da mogu govoriti za širi krug kolega, da medij znanstvenog teksta i opće znanstvenog monografije, članka nije uvijek najprimjereniji temi kojom se bavimo i onome što želimo reći, što želimo prenijeti. I u tom kontekstu prostori koji aktivizam otvara za neko izražavanje mi se čini vrlo važni. Kada je rađen izvještaj o protjerivanju koji je bio protjerivanju iz Republike Hrvatske, koji je radio Centar za mirovne studije zajedno sa nekim drugim organizacijama, rodila se ideja da se osim teksta koji čini glavninu izvještaja pokuša iznaći neki format koji bi adresirao tu istu temu, a koji ne bi bio format izvještaja, ne bi bio u žanru izvještaja. I ta je predložila pa možda bi se mogao raditi strip. Ja sam Nena Jurov, ilustratorica i grafička dizajnerica i nalazimo se u mom ateljeu u Preradoviću u Zagrebu. Na projektu sam počela raditi tako da me Marijana Hameršak zvala u ime inicijative Dobrodošli Centra za mirovne studije. Oni su radili izvještaj o protjerivanju djece iz Hrvatske i onda je taj strip izašao u sklopu toga kao izvještaja. Međutim, dobro je što je, za razliku od izvještaja kojeg vjerojatno ne čita puno ljudi, taj strip se kasnije pojavljivao i drugdje, izašao u komikazama. Znači, na svim tim projektima radim sa isječcima iz članaka, nekim izvještajima i tako čitam puno tog materijala i onda si to pustim da mi se slegne neko vrijeme i onda se trudim prikazati na neki najhumaniji način na koji mogu te priče. Uglavnom, radim puno malih skica, puno malih crteža koje kasnije ja u Photoshopu slažem u strip. Prvo krećem sa pričom koju napišem u nekom tekst obliku, kasnije tu priču posložim po stranicama. Ovdje sam imala 4 strane, bio mi je zadan format, tako da sam ih tako posložila. Zapravo imam sreće da surađujem s ljudima koji su puno aktivniji od mene i oni su ti koji mi ukazuju na teme s kojima bi se trebalo baviti najčešće. Not face. Životopis je nastao u pandemijskom razdoblju, dakle pandemija koja je s jedne strane značila neko sužavanje našeg istraživačkog prostora i naše fiksiranje uz kuću i odmak od terena je za mnoge istraživače, pa tako i mene, otvorila put prema tome da se neke etnografske prakse rade i na daljinu. Budući da je Madina Husini poginula na putu, oni koje je ona poznavala nisu bili u mojoj neposrednoj blizini, ali putem internetskih platformi mi smo mogli komunicirati i činilo mi se da biti mogu pokušati doći do volontera, socijalnih radnika, humanitaraca, svih oni koji su s njom bili u kontaktu, a voljni su pričati o tome tko je bila Madina Husini. Ubrzo nakon samog događaja, u kontaktu sa obitelji te u kontaktu sa odvjetnicom Sanjom Bezbradica Jelavić, pokrenuli smo kaznenu prijavu
protiv nepoznatih počinitelja policijskih službenika koji su bili odgovorni za pushback koji se dogodio te večeri 21. studenog 2017. godine. Kako smo od samog početka taj slučaj držali poprilično javnim, dakle zajedno sa odvjetnicom i kolegama iz organizacije Are You Serious održali smo presicu na kojoj smo najavili samu kaznenu prijavu i to je zapravo nekako početak problema kako za obitelj i za odvjetnicu, tako i za organizacije koje se u Hrvatskoj bave ljudskim pravima izbjeglica i drugih migranata. Životopis je nastao isključivo na temelju informacija i razgovora sa onima koji su Madinu Husini poznavali u ovom nekom vanjskom kontekstu, ja bih rekla, koji su je upoznali na njezinom putu. Neki su razgovori vođeni kao polustrukturirani razgovori, dakle vrlo onako otvoreno i fluidno. Neki motivi o njima su se pokazali kao zajednički, a koji se ne odnose samo na sjećanje Madine Husini kao vesele i vrlo aktivne djevojčice. To je prije svega motiv tog ljubičastog ili rozog kaputića koji se spominje već i volonteri iz Bugarske, a onda i iz Srbije i u vezi kojeg jedna volonterka koja je poznavala Madinu Husini ističe da je i ta roza jaknica koja je za nju bila simbol odjevnog stila Madine Husini upravo ona jaknica u kojoj je Hrvatska izručila u Srbiju nakon pogibelje. Dakle, nedugo nakon samog događaja Madinina obitelj je još u par navrata pokušavala doći do Hrvatske. Onda kada su to napokon i uspjeli u ožujku 2018. godine, oni su ubrzo nakon toga zapravo stavljeni u detenciju u kojoj su proveli gotovo 3 mjeseca. Dakle, i sama djeca su držana u detenciji. Tijekom čitavog tog razdoblja odvjetnicu obitelji se pokušavalo zastrašiti, pokušavalo je se dokazati kako su punomoći koje ima za zastupanje obitelji nezakonite. Pokušavalo se isto tako vršiti pritisak na organizacije. Svjedočili smo tu čak situacijama gdje je ministar unutarnjih poslova tvrdio laži o nama u javnosti, pokušavajući nas ocrniti i dovesti u vezu sa krijumčarima. U proljeće 2021. godine bila je tu i odluka Ustavnog suda koja je također potvrdila da su im prava bila prekršena u Republici Hrvatskoj. Međutim, presuda Europskog suda za ljudska prava je zaista bila presedan. Dakle, objavljena je u studenom 2021. godine i ustvrdila je da je Hrvatska odgovorna za povredu prava na život malene Madine Husini, također da je Hrvatska na nezakonit način kolektivno protjerala Madininu obitelj, da je držeći djecu u detenciji prekršila njihovo pravo na zabranu odnosno na zaštitu od mučenja i nečovječnog postupanja. Isto tako da je prekršila njihovo pravo na sigurnost i privatnost i na podnošenje pojedinačnog zahtjeva. Dakle, sam sud je u presudi ustvrdio kako su pritisci kojima je bila izložena odvjetnica, kako i organizacije koje su bile uključene u sam slučaj, ali i znači pritisci kojima je sama obitelj bila izložena, su za cilj imali upravo to da obitelj onemoguće od
dolaska do Strasbourga, odnosno da onemoguće da sam slučaj završi na Europskom sudu za ljudska prava. Kada je presuda objavljena, dakle još u studenom, zahtijevali smo smjenu kako ministra Božinovića i državne tajnice Gras, tako i vrha policije, dakle gospodina Ničena i gospodina Miline, zbog direktne odgovornosti kako u tom slučaju, tako i u svim ostalim nezakonitim protjerivanjima kojima svjedočimo već 6 godina u jednoj sustavnoj nezakonitoj praksi. Do današnjeg dana ipak ne vidimo da je itko od kako odgovornih, tako ni konkretnih počinitelja sankcioniran. Jedna od akcija povodom obilježavanja obljetnice smrti Madine Husseini je bila da su table iz stripa u jumbo formatu bile izložene na trgu žrtava fašizma. Mislim da strip zajedno sa filmićima koji ga prate i koji su također i cirkulirali u biti nam pruža mogućnost da o protjerivanju Madine Husseini, onda i njezinoj smrti razmišljamo na drugi način, a onda možda i potencijalno djelujemo. Ova priča o Madini, ona je poginula kad je imala 6 godina. Ja sam imala 6 godina 95. Znači kad je kao rat završio kod nas. Tako da, ful mi je teško razmišljati o tome koliko sam ja zapravo imala sreće, jer su moji roditelji imali neke poznanike po Europi, imali su novaca i mogli smo se sakriti na sigurno, a kako neki drugi ljudi samo zbog doslovno nesreće jer su se rodili negdje drugdje, poginu na kraju.